Kao i našu konferenciju za medije, saborskog kluba Možemo, na kojoj želimo govoriti ne samo o najnovijim novostima vezanima za mirovinsko osiguranje, nego i želimo podijeliti neke naše bitne stavove o sustavu u cjelini. Pa evo, ja ću se početi s onim što je možda bilo najviše zaokupilo pažnju javnosti u nedavno vrijeme. To je naravno odluka, odnosno odredba da će se mirovina u drugoj polovini godine uskladiti za 8,42%, što je, kad se gleda povijest, od 1999. kad je ovaj novi sustav uveden i kad je uvedena zakonska obaveza polugodišnjeg usklađivanja, što je dakle rekord. Znači, nikad dosad u ovih 50-ak usklađivanja, ako dobro brojimo tih 25 godina, nikada do sad nismo imali veliku stopu usklađivanja. Međutim, ja ću još jedanput reći i podvući ono što je možda nedovoljno jasno bilo prisutno u javnom prostoru. Za taj visoki postotak, za taj rekordni postotak usklađenja, 8,42%, apsolutno nikakve zasluge nema Vlada Republike Hrvatske, niti je tih 8,42% plod nekog osobitog truda ili mara za brige za umirovljenike koji bi Vlada uložila. Tih 8,42% je naprosto nešto što automatizmom proizlazi iz slova zakona i registriranih podataka Državnog zavoda za statistiku, jer su u prethodnom polugodištu za odgovarajuće postotke rasle plaće i rasle dakle cijene. Toliko o tome. E sad, naravno, to ponovno otvara i pitanje metodologije usklađivanja, to ponovno otvara i pitanje ispunjava li svoju svrhu to usklađivanje mirovina, jer usklađivanje mirovina je prvenstveno zapravo potrebno zato da ih sačuva od obezvređivanja. I kad pogledamo kako se do ovih 8,42% došlo, onda je očit jaz između onoga što je potrebno i onoga što se dogodilo. Jer tih 8,42% je rezultat dviju, dakle, kombinirani rezultat dviju stopa. Stope rasta plaća koja je zabilježena u iznosu 10,7% i stope rasta cijena u prošlom polugodištu koja je zabilježena od svega 3,1%. 3,1%. Mi svi savršeno točno znamo da oni stvarni, oni realni troškovi života u prošlom polugodištu za sve nas su naravno bili daleko veći nego samo za 3,1% u odnosu na prošlo polugodište. E sad, kako treba usklađivati mirovine? Naravno, mogući su razni pristupi. Ja mislim da povijest naših usklađivanja je vrlo burna. Usklađivanje je bilo više nego mandata svih ovih vlada, svih ovih godina. Mi smo stalno negdje lutali i vrludali između usklađivanja po rastu cijena, po rastu plaća, pa nekim kombinacijama između. Jedan mogući pristup je zapravo ono što je mnogo realističnije, a to je usklađivanje po nekoj stvarnoj, realnoj potrošačkoj košarici, po umirovljeničkoj potrošačkoj košarici. Jer naravno, za umirovljenike je zbilja irelevantno za koliko su rasle cijene, ne znam, garažnih vrata ili mineralnih gnojiva. Cijene kruha i mlijeka su naravno pomirivane. Drugi mogući pristup, ja ću odmah reći pristup za koji se mi zalažemo, je zapravo dosljedno usklađivanje prema rastu plaća. Usklađivanje prema rastu plaća ne bi bilo dovoljno, ne bi bilo dostatno, kad ne bismo i dodatno intervenirali u sustav. A zapravo to nas dovodi do ovog drugog dijela, nekako ovog izlaganja, a to je naš stav, naše uvjerenje i naša namjera da sistemski interveniramo u sustav povrh redovitih usklađivanja kako bismo podigli razinu svih mirovina. Ono što stvarno trebamo je dakle sistemsko podizanje svih mirovina, naglašavam povrh nužnih polugodišnjih usklađenja. Sistemsko podizanje svih mirovina kroz podizanje aktualne vrijednosti mirovine. Dakle, ne u obliku kojekakvih dodataka. Podsjećam, mi nekakve dodatke na mirovine već imamo. Sad bi se po nekim prijedlozima lijepili dodaci na dodatke. Ne. Dakle, ne želimo dodatke na mirovine, ne želimo neke prigodne predizborne trikove, ne želimo 13. mirovine, ne želimo
ubrajanje godina studiranja u mirovinski staž i takve stvari. Mi želimo, mi kanimo, mi planiramo mirovine podići sistemski, dižući aktualnu vrijednost mirovine, dakle ono što se zapravo, što je zapravo stvarna vrijednost boda. E sad, kad govorimo o tome koliko zapravo treba dići te mirovine, dakle kako stvarno treba intervenirati u sustav, onda zapravo treba vidjeti gdje smo sada. Gdje smo sada s mirovinama odnosno na plaće. I ja ću odmah reći, i to mi je važno napomenuti, kad govorimo o trenutnoj razini mirovina odnosno na plaće, tu je zaista jako, jako mnogo nesporazuma u javnom prostoru, jako mnogo površnih, pa čak i krivih interpretacija. Jer mirovine imamo raznih, osim starosnih mirovina, imamo naravno i prijevremene mirovine, imamo obiteljske mirovine, imamo invalidske mirovine koje su po prirodi stvari naravno niže od starosnih mirovina. Imamo i mirovine po posebnim propisima koje su mnogo više od starosnih mirovina. I kad gledamo ukupni odnos svih mirovina prema plaćama, onda smo zapravo zbrojili sve kruške i sve jabuke. I ako želimo nešto saznati o sustavu, nismo saznali ništa. S druge strane, ta šuma svih mogućih podataka ili svih mogućih izbora, kombinacija raznih podataka, zapravo je uzrok raznih nesporazuma, pa onda često i možda prostor za olaka obećanja kako će mirovine iznositi 60, 70 ili koliko već posto u odnosu na plaće. Stvarni indikator stanja mirovinskog sustava je zapravo stanje onog što su zapravo pune starosne mirovine. Pune starosne mirovine su benchmark svakog sustava. Treba gledati koji je stvarni odnos starosnih mirovina, dakle onih punih mirovina u odnosu na prosječne plaće. I trenutno, ja ću odmah reći, i taj podatak je za nas i za sve bi trebao biti relevantan, trenutno, i to čak nakon ovog dramatično velikog usklađivanja, trenutno je taj odnos 48%. Samo 48%. I to nakon, dakle, kažem, 8,5% tog usklađenja. To će reći da do nedavno, do jučer, bio 44%. Dakle, što imamo trenutno? Imamo 48% visinu starosti, prosječne starosne mirovine u odnosu na prosječnu plaću za 516.000 osiguranika koji tu starosnu mirovinu primaju. Uočite, 516.000 osiguranika koji primaju starosnu mirovinu, to je tek nešto više od 40% umirovljeničke populacije. I to nam govori koliko je naš sustav devastiran. Devastiranje 90-ih, znamo kako, kad je sa omjera osiguranika, umirovljenika 3:1 spao na sadašnje žalosne grane. Dakle, 516.000 starosnih umirovljenika sa prosječnim stažom nešto preko 31 godine i prosječnom mirovinom sada, nakon usklađenja, 553 eura. Naspram prosječne plaće 1150 eura. Evo, to je trenutno stanje. To je ono što trenutno imamo. Naš je plan mirovine podići, te starosne mirovine, podići za 10%. Tako da nakon tog povećanja njihov odnos prema prosječnoj plaći bude umjesto sadašnjih 48, 53%. Zašto za 10%? I to ima svoju argumentaciju. Ne tvrdimo da je to dovoljno, ne tvrdimo niti da je to u potpunosti adekvatno, međutim to je onaj prvi prag koji želimo dosegnuti u kakvoj takvoj zapravo održivosti ili očuvanju životnog standarda svih umirovljenika. Naravno, to 10%-tno povećanje, ponavljam još jednom, osobito je važno da se razumijemo, govorimo o 10%-tnom povećanju povrh svih redovitih polugodišnjih usklađivanja. Rekao sam ranije, zalažemo se za usklađivanje prema rastu plaća. Drugim riječima, kad sada gledamo mirovine prema plaćama, usklađujemo ih prema plaćama i dalje, onda smo taj odnos fiksirali i onda ga možemo kontrolirano, organizirano taj iznos mirovina prema plaćama dizati dok ne postigne 53%. Tih 10% povećanja nije moguće naravno izvesti odmah.
nije moguće naravno izvesti odmah jer naprosto proračunskih sredstava nema. A ja ću podsjetiti samo na ovaj podatak, dakle naš prvi stup mirovinskog osiguranja nas košta 7,2 milijarde eura. 40% tog novca, dakle gotovo 3 milijarde eura izdvajamo direktno iz proračuna. I naravno, instantno 10% povećanje svih mirovina apsolutno nije u ovom momentu moguće. Kažem 10% povećanje svih mirovina jer starosne mirovine nam služe kao orijentir što želimo i što trebamo postići. Međutim, 10% povećanje mi smatramo da je nužno, da je potrebno i da je moguće realizirati za sve mirovine. Ili za gotovo sve. U stvarnosti, za sve, osim onih koje su određene prema posebnim propisima. One koje su određene prema posebnim propisima treba posebno i tretirati. Kako dići tih 10% svih mirovina, kako sve mirovine dići za tih potrebnih 10% poena, pa to je moguće, to je dakle ne samo potrebno, nego i moguće u jednom mandatu. To je moguće tako da u 4 uzastopne godine sve mirovine povrh redovitih usklađenja sistemski dižemo za 3+3+2+2%. Dakle, tokom 4 uzastopne godine treba intervenirati u aktualnu vrijednost mirovine ekstra, izvanrednim 3% odnosno 2% povećanjem. Nakon 4 godine mandata dospjet ćemo na tu željenu razinu. Koliko to košta? To košta nešto manje od 200 milijuna eura godišnje. To bi nas dovelo do toga da će proračunski trošak mirovinskog sustava u prvom mirovinskom stupu sa sadašnjih 10,36% se popeti na 11% proračunskih rashoda i to jest održivo. I mi smo uvjereni da je to jest moguće i to je provedivo. I, oprostite, ovo ćemo sad brzo riješiti, a da se razumijemo ili da podvučemo još jednu stvar, pritom je nužno i podrazumijevamo također za tih istih 10%, u toj istoj dinamici redovitih usklađenja podići i najniže mirovine. Dakle, mi imamo i onaj institut koji se zove najniža vrijednost mirovine, to je ona najniža razina mirovine za svaku godinu mirovinskog staža i također, kako bismo zaštitili tu najugroženiju skupinu umirovljenika, mi kanimo i smatramo da je nužno, potrebno i izvedivo i te najniže mirovine jednakom dinamikom i usklađivati i ekstra podizati po 3%, odnosno 2% svake godine, kako bismo i njih digli za 10% kumulativno nakon 4 godine mandata. Ponovit ću još jednom, dakle, ako projiciramo polugodišnji rast plaća ili polugodišnje usklađenje mirovina za ljude u diskusiji na 3%, i ako primijenimo plan koji smo izložili kako bismo izvanredno, sistemski dizali aktualnu vrijednost mirovina povrh ovih redovitih usklađenja, to bi nakon 4 godine rezultiralo kumulativnim nominalnim rastom od preko 40%. Naravno, neodgovorno bi bilo obećavati ikakav nominalni postotak zato što nitko ne zna kako će rasti plaća u idućem periodu i koje će biti onda zakonske stope usklađenja u svakom idućem polugodištu. Ono što možemo obećati i ono što smo uvjereni da je izvedivo, to je ovo sistemsko izvanredno povećanje aktualne vrijednosti mirovine, kako je opisano. I na kraju, kad komentiramo prvi mirovinski stup, ja bih samo želio podvući još jednu stvar koja se godinama vuče kao vrlo, vrlo velika nepravda, pa premda smo nebrojeno mnogo puta na nju ukazivali, ja bih želio danas još jedan puta tu istu stvar apostrofirati i inzistirati da se ono što hitnije riješi. A to je nepravedan tretman žena u statusu dugogodišnjeg umirovljenika. Kao što znate, u Zakonu o mirovinskom osiguranju postoji institut dugogodišnjeg umirovljenika. To je onaj umirovljenik, odnosno osiguranik, oprostite, to je onaj osiguranik koji je radio toliko dugo da može ići u mirovinu kad navrši ne dob za starosno umirovljenje, nego dob za prijevremeno umirovljenje. Ali može, budući je radio toliko dugo, ići bez penalizacije, bez redukcije mirovine, koja bi inače
bila primjenjivana pri svakom prijevremenom umirovljenju. Dakle, trenutna odredba zakona kaže da muškarci i žene imaju status dugogodišnjeg umirovljenika ako navrše barem 60 godina i barem 41 godinu staža. Tada, ti su se ljudi zaista naradili, mogu ići u mirovinu, premda to nije punih 65, nego svega 60, bez redukcije njihovog iznosa mirovine. Uočite, međutim, da je ta odredba identična za muškarce i žene, a sve druge odredbe u smislu uvjeta umirovljenja za muškarce i žene nipošto nisu identične, jer smo trenutno u tranziciji gdje se standardna dob umirovljenja žena tek diže do 65 godina i ove godine je ona propisana na 63 godine i 3 mjeseca, ako se ne. Drugim riječima, žena dugogodišnji osiguranik, za ženu dugogodišnjeg osiguranika nepravedno je u ovim uvjetima tražiti isto ono što tražimo za muškarce. Dakle, uvjeti za žene trebaju biti neidentični, u ovom slučaju, to zvuči paradoksalno, neidentični, nego analogni. A to analogno znači u ovom slučaju da bi uvjeti da žena bude dugogodišnji osiguranik i da stekne tu to pravo, trebali bi biti spušteni na dob od 58 godina i 3 mjeseca i odgovarajući mirovinski staž. Evo i za to ćemo se zalagati, to ćemo u prvoj prilici kad dođemo do nje izmijeniti. Evo to su dakle osnovne stvari koje smo željeli iskomunicirati. Znači, konzistentno, dosljedno usklađivanje mirovina po stopi rasta plaća tokom sve sljedeće 4 godine, kako bismo dakle imali kontrolirani rast mirovina u odnosu na plaće, kako bismo imali organizirani i kontrolirani sustav i ekstra usklađenje mirovina koje će dakle kumulativno 4 godine rezultirati još ekstra 10% povećanjem. Jednako tako i povećanje vrijednosti najniže mirovine i konačno adekvatno, pošteno, pravedno rješenje statusa žena dugogodišnjih osiguranika. Ja bih tu momentu stao i svakako bih vas pozvao za vaše pitanja, na raspolaganju smo da na njih odgovorimo, ali ću pritom vas vrlo rado ću posebno ili u odgovorima na pitanje ili kasnije osvrnuti se i na neka nama osobito važna pitanja, a neka od njih izviru i iz prekjučerašnje konferencije za medije ministra Piletića. Dakle, rado bih se osvrnuo i na neka pitanja koja se tiču drugog mirovinskog stupa.